1907. godine u tada malom našem Dugom Selu grupica naprednih ljudi predvođena župnikom Stjepanom Horvatom Pištom i učiteljem Ivanom Benkovićem osnivaju seljačko pjevačko društvo koje djeluje pod okriljem Svete Cecilije. 1921. godine društvo uzima ime Hrvatsko pjevačko društvo Preporod, a 1950. ujedinjuju se kulturni subjekti Dugog Sela pod zajedničkim imenom KPD Preporod. Kroz brojne sekcije koje su djelovale u Preporodu, pjevački zbor, dramska sekcija, tamburaški orkestar, solistička grupa, folklor i povedarice, prošlo je oko 800 članova. Sinoć u ovoj dvorani održana je svečana sjednica Skupštine društva u nazočnosti izaslanika predsjednika Republike Hrvatske, dr. Franje Tuđmana, gospodin Božo Biškupić, ministar kulture Republike Hrvatske, i u prisutnosti našeg dugostelca i preporodaša, gospodina Jadranka Crnića, predsjednika Ustavnog suda Republike Hrvatske, koji je i večeras s nama. Tom prigodom Preporodu je uručena povelja Republike Hrvatske koju dodjeljuje predsjednik Republike dr. Franje Tuđman. Na istoj sjednici dodijeljene su zahvalnice članovima KUD-a, promovirana je monografija tiskana prigodom 90. obljetnice, te posebna priznanja članovima koji su aktivni preko 20 godina. Od 1952. godine, kada je u Preporodu formirana folklorna sekcija, folklor je uzimao sve više prostora u radu društva. Najveće uspjehe Preporod bilježi zahvaljujući folkloru. Tada, 1952. godine, prvi voditelj folklorne sekcije u Dugom Selu bio je naš Dugoselac, gospodin Stjepan Krečnar. Pozivam ga da priđe za sjećanje na te dane, za dužno poštovanje i zahvalnost. Upravni odbor Preporoda donio odluku da se svim voditeljima koji su ostavili više traga u radu društva dodijele posebne nagrade, slike našeg dugoselskog umjetnika, gospodina Iva Ostojića, koji također ove godine isto jubilarac i slavi 20-godišnjicu rada. Poklone uručuje predsjednik kulturno-umjetničkog društva Preporod gospodin Kulaš i dopredsjednica gospođa Ružica Lasan Trečić. Odlaskom gospodina Stjepana Krečnara za dužnosti voditelja u Preporodu se smjenjuju i drugi voditelji u kraćem periodu. Kraljevac, Sremac, Božović, Dimitrijević. Koncem 60. godina za voditelja dolazi mladi nastavnik muzičkog odgoja, gospodin Bogomir Božiković, naš Boga. Mnoge generacije folkloraša i tamburaša učio je naš Bogo u Dugom Selu. Odlaskom gospodina Božikovića sa scene, preporodaši i folkloraši očekuju novog voditelja. Dolazi gospodin Januš Mladen, aktivni plesač folklornog ansambla Lada, kojeg večeras nažalost nema među nama. Zbog bolesti je spriječen i svima ovlašten sam da prenesem njegove čestitke i pozdrave i puno i želje za uspjeh u radu Preporoda.
U tom periodu za voditelja tamburaške sekcije, tamburaškog orkestra, dolazi gospodin Dragutin Lovnički, koji također, nažalost, nema među nama. 80. Odlaskom ove dvojice voditelja također se u kratkim razmacima smijenjuju voditelji, da bi 1980. godine došla gospođa Ajša Ruždija. Svi mi prekorači sjećamo se velikih trenutaka u radu sa Ajšom, velikih nastupa, turneja, Italija, Austrija, Mađarska, daleka Norveška. Završetaka smotri u Zagrebu, nastupa u Hrvatskom narodnom kazalištu, u Vatroslavu Lisinskom, na Vinkovačkim jesenjima, širom Hrvatske i dijelom Europe. Kako folklor ne ide bez tamburaša, za voditelja tamburaškog sekcije, tamburaškog orkestra i naših koledarica 1980. godine dolazi u Dugo Selo gospodin Dragutin Pavković, koji punih 17 godina je vjeran preporodu. Šta drugo reći nego, dragi Pavac, hvala ti najljepša, veliko ti hvala da se vama govorimo rada i truda, za sve ono, za lijepe pjesme koje slušamo, za lijepe tamburaške stvari koje sviramo. Kako je početak preporoda vezan uz zbor, nažalost zbor u desetljećima ne djeluje. U određenim trenucima bilo je raznih pokušaja, no dolaskom gospodina profesora Sergija Poretića u Dugo Selo nije se uspjelo sa zborom, ali on zajedno sa našim dragim pokojnim Belezarom Božikovićem, našim predsjednikom, osniva solističku grupu. Profesor Poretić uči nadarene mlade ljude, Dugoselčane, u izvođenju lakših opereta i dijela klasične glazbe. Iz tog perioda smo mi ponosni, iznikao je jedan Stjepan Srpak, jedna slična tajna. Pozdravimo gospodina Sergija Poretića. Kada smo 1991. godine ponovo pokrenuli aktivnosti u preporodu, bilo je to vlastitim snagama. Nismo imali ni sredstava, niti mogućnosti. Vraćaju se plesači, a trebao je netko raditi s njima. Tog posla prihvatili su se Jasminka Pagrec-Pavlović, koja u ovoj proslavi slavi i više od 20 godina aktivnog rada u preporodu.
prihvatio se i gospodin Srećko Znalec, također više od 20 godina aktivan pregovarač. Kada smo već kod ovih ljudi koji dugo djeluju u preporodu, red je došao i na Milana Mašića, našeg Miću, koji gotovo 30 godina kreće na ovim raspravama. Njegov početak otvornog druženja, srcana, vezanje i gospodina Bogomira Božičevića, onda svi pregovoranci možete računati koliko je to drugu seriju. I kako to u Dugom Selu biva, moramo krenuti dalje. Za voditelje dolaze mladi nadaljeni plesač Zagrebačkog Markovca, gospodin Igor Horvat, a u tom periodu sa njim dolazi kao voditeljica pjevanja Biljana Černikova. Pozdravimo gospodina Igora Horvata. Nažalost, gospođice Mirjane Črnković večeras nema s nama. O brizi podmlatka preporoda uvijek vode naši plesači, stariji i iskusniji. Tako večeras ovaj divan podmlatak koji preporod ima i koji je garancija da će ostati ne samo još 90, nego i daleko više godina, pripremili su i uvježbali Dunja Belajić, Marina Tečić, i Martina Trubec. I kako voditelji dolaze, odlaze, pronalaze druga mjesta, druge interese, u Dugo Selo početkom ove godine stigao nam je dugogodišnji plesač Ivana Gorana Kovačića, gospodin Branimir Milas. A kako je to danas uobičajeno, nije stigla i voditeljica pjevanja folklornog ansambla, gospođica Iva Čakara. Molim gospođu Ajšu Ruždivu da se obrati sa nekoliko riječi u ime nagrađenih. Najprije srdečan pozdrav mojim dugoseljcima. Da nema Dugog Sela, ne bi bilo preporoda, a kad ne bi bilo preporoda, ne bi bilo ni nas svih voditelja, ni ovako lijepih plesača, plesačica, krasnih plesova i pjesama. Mene je pripala ta velika čast i zadovoljstvo da u ime svih ovdje nazočnih kojima su dodijeljene nagrade izrečem riječi zahvale. Dugo sam razmišljala što reći, čak sam radila bilješke.
uzela naočare, onda sam sve ostavila i uzela sam se u svoje emocije koje sam uvijek ugrađivala u ove ljude s kojima sam radila. Naime, 90 godina je za život čovjeka lijepi vijek. Za život jednog društva to je nešto što je jedva dostižno. To je sinonim za jedan prekrasan vijenac ruža i pupoljaka povezanih međusobno sa ljubavi, prijateljstvom i velikim trudom i željom da održe najveće i najljepše bogatstvo našeg naroda, njegovu tradiciju kroz pjesmu i ples. To je nešto što je za neke druge možda manje važno, ali za nas, hrvatski narod, koji ima toliko neprocjenjivo bogatstvo, s kojim se rijetko koji narod u svijetu može dičiti, je ujedno i velika obveza. Znači obveza ne samo mene, nego svih ovih voditelja i svih mladih generacija, niza mladih generacija koji su ugrađeni u taj prekrasan vijenac koji se zove preporod. Još jedan puta zahvaljujem, to je bilo u ime svih nas, a u moje osobno ime želim reći samo dvije riječi. Ponovo ste uspjeli. Zahvaljujemo. Obzirom da imamo danas svečani koncert i obljetnicu, u povodom proslave naše velike obljetnice, dolazi nam u goste profesor Štepenjak iz Resnika. Dame i gospodo, dragi Dugoselčani, dragi preporodaši, počašćen da u svoje i u ime Kulturno-umjetničkog društva Resnik mogu i ja nešto pridonijeti, jedan mali znak, simbol pažnje i divljenja za ovu tako značajnu obljetnicu. Mislim da sam grad Dugo Selo ima čime se podičiti i ima u svakom slučaju kome pljeskati. U ovom času kad smo zapljeskali 90-godišnjaku, ja bih prije svega rekao jednom prekrasnom kulturno-umjetničkom društvu koje pronosi to bogatstvo naše baštine diljem naše domovine i svijeta na ponos svima nama, pa sa željom da i tako bude sljedećih 90 i još puno 90 godina. To dokazuju i pedagozi koji rade s njima. Ja im se divim, ja im čestitam i njihovom rukovodstvu i poglavarstvu, jer je očito da sa ovim mlađima u koje oni usađuju tu plemenitu dušu i afinitete za našu baštinu, to obećava da preporod ima svijetlu budućnost koju mi svi želimo. Pa neka im je sretno. Zahvaljujemo profesoru Štepenjaku i molim vas da još jednim aplauzom ispratimo naše voditelje.